se naružava, s tim može voditi rad 15 minuta, dok se na to ne uključi NATO ili netko drugi, tako da s te strane ne vidimo opasnost za Kosovo. Nema. Ali ono što vidim kao opasnost je stagnacija države. Dakle, bijes, frustracija zbog stajanja u mjestu, nezadovoljstvo mladih ljudi, pad populacije, ne samo zbog iseljavanja, nego i zbog naprosto manjeg prirasta. Kosovo, odnosno Albanci, to nije ista zajednica koja prije 40 godina kad se živo u Jugoslaviji. Ta generacija koja je tada rođena je sad već u srednjim godinama. Dakle, i Kosovo, i Hrvatska, i Srbija, sve su to, i s time ću završiti, gospodine Miševiću, male države sa malo onoga što predstavlja najveću opasnost, a to su mladi muškarci, bez posla. Tog nema, nažalost, ali to znači i neodređenu vrstu sigurnosti.